Dragi učenici, dobrodošli na još jedan sat bosanskog jezika i književnosti. Na današnjem satu bavit ćemo se dramom Miroslava Krleže, gospoda Glembajevi. Svi su Glembajevi ubojice i varalice. I svi su Glembajevi prokleti. Složit ćete se i vi koji ste pročitali dramu, a i oni koji tek treba da je čitaju, da je ovo ključna rečenica na osnovu koje možemo razumjeti samo dijelo. Miroslav Krleža rođen je 1893. godine, a umro je 1981. Rođen je i umro u Zagrebu. Bio je hrvatski pisac i enciklopedista, polemičar kao i teoretičar. Pjesnik, novelista, romansijer, dramski pisac, a zatim eseista putopisac. Poznat je kao slikar društvenih prilika iz raznih društvenih struktura. Neka njegova najznačajnija dijela su svakako drama gospode Glembajevi, zatim povratak Filipa Latinovića, u agoniji, leda, na rubu pameti i tako dalje. Ciklus o Glembajevima obuhvata 11 novelističkih proza i tri drame. U pitanju su drame koje nastaju u periodu od 1928. do 1931. godine. To su drame Gospoda Glembajevi, kojom ćemo se danas baviti, zatim U agoniji i Leda. Mnogi istraživači navode da je za poznavanje i razumijevanje radnji i likova potrebno pročitati sve tri drame u cijelini. Ovo je drama u tri čina – Tema je povratak Leona Glembaja u porodični dom nakon 11 godina odsustva i tragična propast građanske porodice Glembaj. Mjesto radnje, kuća porodice Glembaj u Zagrebu. Vrijeme zbivanja, jedna ljetna noć 1913. godine. Prvi čin se odigrava između 1 i 2.30. I Drugi čin između 2 i 30 i 3.30. I treći čin oko 5 časova. Drama gospode Glembajevi predstavlja sunovrat jedne građanske porodice. Prisutno je jedinstvo radnje, mjesta i vremena. Također, niti jedan detalj nije prepušten slučaju. Drama je ispunjena raskolima. U drami događaja gotovo da nema. Svi vanjski događaji mogli bi se svesti na smrt Ignjata Glembaja i smrti njegove druge žene, koju izvan scene, dakle i izvan vidljivog prostora drame, ubija Leone. Drama počinje nizom nagovještaja, od kojih bi se svaki mogao razviti u intrigu. Na primjer, ljubavna avantura Leona i Anđelike, banket koji su Glembaju priredili da prikriju propast ali se svi ti nagovještaji zaboravljaju i prekidaju onda kada ispune svoju funkciju tako se prekida i priča o smrti radnice koja se baca s prozora kuće glembaja ta rasprava se a mogla bi poslužiti kao siže za socijalno angažiranu dramu prekida tako što se baronica ode prošetati po vrtu jer joj je dosadno u drami su prisutne brojne retrospekcije radnja drame sažeto formulisana. Prvi čin predstavlja trulo sistema. U drugom činu imamo sukob oca i sina. A treći čin je sukob Leona i baronice Kasteli. Evo i šta je Krleža rekao o Glembajevima. Glembajevi su, kaže on, neka vrsta dekorativnog panoa, naslikanog po motivu jedne građanske civilizacije na odlasku, u agoniji, i imaju karakter poetskog lirskog poniranja u sve elemente takozvane psihološke drame. Za sižajnu osnovu drame Krloža uzima antičku tragediju, odnosno varijantu mitskog motiva Edipa. Leone je ubica svoga oca i ljubavnik svoje maćehe. I tu je direktna parodija mitskog Edipa koji ubija oca i ženi se majkom. Međutim, koje su razlike? Naime, Edipovi postupci se ne mogu psihološki motivirati jer je to uradio u neznanju. Zatim, on je svoga oca ubio bukvalno, dok je Leone ubio verbalno. Također, Leone gaji mržnju prema ocu, što je očigledan znak duboke veze sa Freudovom psihoanalizom. Edip je tragični junak, dok Leone ne može biti jer su njegovi postupci svesno ogrešenje, jer su psihološki motivirani. Razlika je u domenu. Edip je vladar i njegova sudbina upozorava sve ljude, dok se Leonov slučaj može desiti samo onima koji u podsvijesti nose ono što nosi Leone Glembaj. Vidjeli smo koje su razlike u odnosu na tragediju. Hajde sad da vidimo i koje su sličnosti. Prva sličnost jeste poštovanje pravila o tri jedinstva. Jedinstvo radnje, mjesta i vremena. Drama se odvija u kući Glembajevih u toku jedne ljetne noći, čime je obrnuto pravilo u jedinstvo vremena, jer se antičke tragedije zbivaju od izlaska do zalaska sunca. Mjesto je tri čina u tri ćelije tog doma. Prvi u salonu, drugi gostinska soba i treći spavaća soba. Druga sličnost odnosi se na kosmičko proširenje zbivanja u drami. Za vrijeme rasprave o slučaju Rupert Sanjeg Vani se nagovještava nevrijeme, riječima. U daljini sijeva. Također, na kraju prvog čina, kada se dešava sukob, počinje nevrijeme. Kad odlazi u Leonovu sobu, kaže se. Zalje se viju se dalje, kao da čitava soba plavi u oluji. Vjetar, prolom oblaka, gromovi. Dinamika grmljavine raste sa dinamikom sukoba. Takvim postupkom vrši se intenziviranje osnovnog stanja. Bura između ljudi ili u njima samima poisto vjećuje se sa burom u prirodi. Međutim, prisutan je i drugačiji postupak, zasnovan na kontrastu. Napetost i lomovi mogu biti praćeni vedrom slikom prirode. Takva je završna scena koja predstavlja rasko. Leone kolje baronicu, ali je priroda u svitanju i ona je praćena crkutom ptica u vrtu. Sljedeća sličnost jeste dramaturško rješavanje scene smrti. Ignjet upozli na sceni, ali on umire van nje. Njegovu smrt gledalac ne može vidjeti, kao ni smrt baronice, o smrti nas obavještava sluga on podsjeća na glasnika iz tragedije, dok gosti u kući imaju funkciju hora. Najdramatičnije scene u strukturi drame zahvataju najmanje prostora, fizičkog prostora, ali je zato u njima dosegnut intenzitet konflikta sa sudbinskim razrješenjem. Najdiskretnija, ali možda i najvažnija veza sa antičkom tragedijom jeste metatekst, kao što je tragedija uzimala sižajni materijal iz mita, tako i ova drama se stalno poziva na Barbocije u legendu da su Goembajevi ubojice i varalice. Tu legendu spominju već gosti na početku. Više puta je pominje i Leone i time nagovještava ono što će učiniti. S time i objašnjava historiju njegove porodice. Razlika je u tome što su mitovi tragedija opšte poznati, prihvaćeni su kao sve te priče, dok je Barbocijeva legenda deo krložene drame i postoji samo unutar nje. Prisustvo komičnog u drami možemo objasniti na osnovu kantove definicije smiješnog u kojoj smijeh nastaje na osnovu nagle preobrazde nekoga napetoga iščekivanja u ništa. Komika u drami se vidi već i na početku, jedna od situacija kad posebno dolazi do izražaja je scena kad Glembaj dolazi kod Leone u sobu. Napetost se postiže do maksimuma kad Glembaj počinje takav razgovor pitanjem o rasvjeti. Ovakav stiže koji nije zasnovan na kauzalnom odnosu događaja primjenjeniji je komediji nego tragediji. Komičnost je u tome što radne kreće ka zapletu koji se razara i ironizuje. Ovakva drama se zato treba shvatiti kao replika na antičku tragediju. Krleža svoje drame muzički komponuje, odnosno koristi princip muzičkog razvijanja motiva kao i u simfonijama. U svakom činu je mnoštvo ličnosti čiji se dijalozi smjenjuju, dok se na kraju ističe jedan dominantan lik i on završava radnju. Posebnu pažnju Krleža posvetio je pitanjima gradacije i koherencije u oblikovanju. Sve što se dješava u drami usmjereno je na sukob dvije suprostavljene strane koje dovode do tragičnog razrješenja. Dakle, sve što se dješava u drami usmjereno je na sukobu dvije suprostavljene strane koje možemo pratiti na nivou ovih koncentričnih krugova. Na prvom stepenu radi se o sukobu Leona sa glembevskom sredinom i dvoličnostima. Drugi sukob je između Leona i oca Ignjata. Sukob se javlja na suprostavljenosti stavova svih aspekata života. Ignjat je materialista, sklon raznim oblicima uživanja, dok je Leone suptilan i produhovljen. Otac je bankar, a sin je slikar, umjetnik. Pisac je distingvira i njihovim porijeklom, odnosno naslijeđem. Ignjat je pravi glembaj, dok se u Leonu miješaju dvije krvi, sirova glembajevska po ocu i produhovljena plemenita grčko-venecijanska po majci. Također, drugačiji je pogled na žene. Prvo ga zanima forma, dok je drugi zaokupljen onim što je suština. Umjesto erotske inteligencije, Leona zanima etička inteligencija koju on vidi u Anđeliki. Treći sukob je između Leona i njegove maće baronice. Postoji i četvrti nivo sukoba. On je između dvije dimenzije u samom biću glavnog junaka, između sirove i glembajevske i umjetničke i danijelovske. Koncentrični sukobi se kreću od širih ka užim do tačke pucanja. U četvrtom nivou pisac dolazi do shvatanja da je ljudska priroda uslovljena sa dva faktora – biološkim i socijalnim. Glembajevi nose fatum krvi od dubokih slojeva svog porijekla. Sve što rade ili čemu su skloni sada, uslovljeno je onim što se sa njima zbivalo nekada. Mada se čini da svi junaci govore na istovjetan način, nije teško ustanoviti i njihove razlike u govoru. Razlike su uslovljene psihološkim okolnostima. Na primjer, replike kojima se želi izbjeći problem date su dugim zamršanim rečenicama, dok su dijalozi sa jakim emocionalnim nabojem ostvareni u kratkim iskazima. Čestom upotrebom njemačkog jezika i frazeologije izražava se povećan stepen nacionalne otuđenosti. Također, u dijelovima dosta citata, koji oslikavaju neki karakter, zatim utjecaje društvene okolnosti. Posebnu pažnju posvjećuje i oblikovanju enterijera, namještaja, kostima. Svi oni govore o karakteristikama jedne društvene klase, ali i ukusima pojedinih ličnosti. Veoma su važne i didaskalije u kojima autor daje naznake. Ukazat ćemo i na intertekstualne veze koje su manje ili više direktno naznačene. Leone Anđeliku naziva Beatrice. Ako se setimo da je Beatrice bila žena koja Dante očekala na ulazu u raj, možemo i sami zaključiti smisao. Zatim, pominje Korneja i njegovo dijelo Sid. Gdje se odgleda posvjesna želja da i Leone bude kao Sid, odnosno da štiti očevu čast. Takođe, veza sa Molijerom koja se ogleda u nevjerovanju doktorima i advokatima. Neosporna je vjeza sa Dostojevskim i njegovim romanom Braća Karamazovi. Upravo jer govori o odnosu između oca i sina, između Dmitrija i Fjodora Karamazova. Dmitrij mrzi svog oca, a ima njegovu karamazovsku crtu od koje želi da pobjegne. Današnji sad završavamo citatom kako smo i počeli. U pitanju je odlomak koji izgovara Leone Glembaj. Sam sebi idem na sprovod u jesen u sumrak magleni. Kroz grad gdje ljudi nose laži u srcima, ja nosim cvijet kroz grad. I to je to. Ja nosim cvijet kroz grad, i taj moj cvijet sjakao fosfor krijesnice. Blatno je. Svijetli oblaci gasnu u daljinama. Jutro je pred svitanjem, a pjetlovi udaraju krilima i viču. Sve je brodolom u tmini. Ja umirem. Iz ovog citata se vidi da je Leone usamljeni avangardni lik koji ne uspjeva da nađe svoje mjesto u svijetu. O ovom liku a i o drugim likovima detaljnije ćemo se pozabaviti na sljedećem satu. Hajde da provjerimo koliko smo razumjeli dijelo i da se što bolje pripremimo za sljedeći sat. Napišite iz vaše google jednu od tri teme. Prva je da napišete monolog Barunice Kasteli i objasnite dramu iz njezine perspektive. Druga je Pismo Anđelike Leonu nakon završetka drame. I treća, da napišete Ignjatovu ispovijest Silbe Brandu. Današnju nastavnu jedinicu pripremila vam je Saida Šehović. Hvala na pažnji i sretno!